Zašto se izgovara selam nakon što se završi selam i kome se naziva taj selam? Prva stvar, više puta smo kazali da čovjek treba da se uči da propise, uči da potvrdi da li je to propis. Jer Boži poslanik rekao početak namaza je tekbir, kraj je predavanje selama. Što znači? Predavanje selama je ibadet. Poslanik nas se podučio da se selam predaje na desnu stranu i na lijevu. Mi slijedimo poslanika i ne pitamo zašto. Ali, u nekim pitanjima učenjaci su i odgovorili kom je se naziva taj selam kad mi kažemo eselamu aleikum, eselamu aleikum. Kažu islamski učenjaci, ako čovjek klanja u džematu, on taj selam naziva imamu i naziva osobi koja klanja s njegove desne i lijeve strani. Ako klanja sam, naziva selam melekima koji boravi pored njega i zapisuju njegova dobra djela. Pa znači, Prvo treba da naučimo selam, predavanje selama je i ibadet. I ne treba nas interesuje kome se selam naziva. Je li Boži poslanik tako klanjao? Jest. Jesu li ga sami pitali kome se predaje selam? Nisu. Ne trebamo ni mi pitati. Ali su učenjaci ponudili <coughs> odgovor na to, pa su kazali da se selam naziva imamu. Naziva se onome koji je s desne strane i koji je s lijeve strane. Ako klanjamo sami, onda nazivamo selam melekima. <coughs>